i još nešto, koraci moraju biti što je veće mogući. Ali spori. I onaj ko dođe zadnji je pobjednik. Proba, znaš kako je teško. Ako se smijete, usporeno se smijete. Sine, ti si u nekakvom vodstvu, spori. Ima veze, uspori ga, još sporije. Sporije, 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 sporije. Gledajte, ko zadnji dođe, taj je pobjednik. Nemojte vrata nogu, Sad morate u slučaj, uzeti loptu. Evo njega, ti si Zoki ispao.